U okviru završnice programa Adventure u Medulinu na Medulinskoj se rivi održala tradicionalna peta po redu novogodišnja atletska utrka na kojoj je bila i naša TV ekipa. Kao i protekle godine, utrku je organizirao atletski klub Medulin uz pokroviteljstvo općine Medulin, a prije starta među trkačima vladalo je dobro raspoloženje usprkos maglovitom i vlažnom vremenu. Očekujemo maglu i blato, mislim da će biti zanimljivo, vidim da je konkurencija vrlo jaka, staza je pa možda i malo drugačija od prošle godine, ide se prvo na Vižulu pa kroz kamp i onda se vraća ovdje kod Malina. Veselim se i jedva čekam vidjeti kako će ispasti. Ove godine sam krenuo trčati malo intenzivnije, tako da bio sam na par trka, evo ovo tu za kraj Medulin, još tu radim kao spasioc. Super smo zadovoljni, ovo je već tradicionalna utrka, okupio se lijepi broj trkača, svi su sretni, veseli, mogu vam reći da vlada neko baš novogodišnje okruženje. Start je bio kod Malina na kojem se našlo puno rekreativaca, ali i aktivnih sportaša, a kako je bilo i stranaca, utrka je imala i međunarodni karakter. Duljina staze bila je 5000 metara, a prvi je ciljem u muškoj konkurenciji prošao mladi slovenski triatlonac Tjaž Dolgan s vremenom 17 minuta i 25 sekundi. Kod djevojaka najbrže je bila Sara Superina, članica atletskog kluba Kvarner iz Rijeke, koja je stazu istrčala za 20 minuta i 48 sekundi. Vrijeme recimo idealno za trčat, staza je malo teža, baca malo na kros, nije skroz beton, ali izdržljivo. Jesi već ovdje sudjelovala ili prvi? Ne, ovo mi je prva na staru godinu. Utrca bila je teška, ali ipak sam pobjedio, tako da je sve dobro. Možda si ovdje u Medulini samo za utrke ili si na nekim pripremama? Ne, samo utrka. Da, bili smo na odmoru sa familijom i onda smo došli. Jučer smo došli kući i smo rekli ajde, idemo još u Medulin. Prije glavne utrke održana je i ona dječja. Najmlađim sudionicima uručene su medalje, dok su odrasli trkači nagrađeni novčanim nagradama i to za prvo mjesto u vrijednosti 800 kuna, za drugo 500 i za treće mjesto 300 kuna. Nagrade je uručio načelnik općine Medulin. Naš načelnik uruči poklon paket općine Medulin. Moramo čestitati još jedan put veliki pljesak za ove dečke. Čestitam svim sudionicima koji su se takmičili, pogotovo ovima koji su pobijedili prva tri mjesta. Isto tako htio bih naglasiti da je uvijek bitno sudjelovati, a naravno koliko uložite truda, tako je i rezultat na kraju. Za kraj svima želim sretnu novu 2022. godinu, puno uspjeha, puno zdravlja, isto tako puno uspjeha u poslovnom životu. Svim vašim gledateljima TV Nove želim sve najbolje u 2022. godini. Brojni trkači, njihovi navijači i mnogi drugi posjetitelji nastavili su se družiti na prvoj medulinskoj adventuri uz bogatu gastro ponudu, odličnu atmosferu, te su pripremili dostojni ispraćaj 2021. godine.